Pozdrav svima vama, besmrtnim dušama u prolaznim i materijalnim tijelima. Tema večerašnjeg predavanja jest Kad odrastem, bit ću dijete. Pročitat ću nešto iz knjige koja se zove Krišna, izvor sveg zadovoljstva. To su predivne pripovijesti o svevišnjoj božanskoj osobi Šri Krišni. I s obzirom na naslov, pročitat ću nešto iz 25. poglavlja te knjige koja se zove Potop u Vrindavani. Pa kaže ovako, kad je shvatio da je Krišna spriječio žrtvovanje koje su za njega pripremili pastiri u Vrindavani, Indra se razljutio. Iskalio je svoj bijes na stanovnike Vrindavane, predvođene kraljem Nandom, Maharadžom Nandom. Iako je Indra savršeno dobro znao da ih Krišna štiti osobno, kao upravitelj raznih vrsta oblaka, kralj raja, Indra, pozvao je Samvartaku. Taj se oblak poziva kad postoji potreba za uništenjem cijelog kozmičkog očitovanja. Indra je naredio Samvartaki da se nadvije nad Vrindavanom i poplavi čitavo područje. Jao, jao. Pa kaže ovako, Indra je naredio Samvartaki da se nadvije nad Vrindavanom i poplavi čitavo područje. Vrindavana je mjesto prebivanja i prekrasnih zabava, transcendentalnih zabava Šri Krišne, svevišnje božanske osobe i njegovih bliskih pratitelja, njegovih bliskih bhakta. Demonski Indra je mislio da je svemoćna vrhovna osoba. Kad demoni postanu vrlo moćni, prkose vrhovnom upravitelju, božanskoj osobi. Iako nije bio demon, Indra se zbog svog materijalnog položaja uzoholio, poželivši izazvati vrhovnog upravitelja. Eto vidimo, Indra se uzoholio, poželjevši izazvati položaj vrhovnog upravitelja, Krišne. Mislio je u to vrijeme da je jednako moćan kao Krišna. Indra je rekao, pogledajte samo drskost stanovnika Vrindavane, oni su naprosto stanovnici šume. Ali na nagovor svoga prijatelja Krišne, koji je samo obično ljudsko biće, usudili su se izazvati polubogove. Krišna je izjavio u Bhagavad Giti da ga obožavatelji polubogova, obožavatelji polubogova nisu veoma inteligentni. Također je izjavio da osoba mora ostaviti sve vrste obožavanja i jednostavno se posvetiti svjesnosti Krišne. Krišna je razljutio, a kasnije i izgrdio Indru. Time je jasno pokazao svojim baktama kako osobe svjesne Krišne ne trebaju obožavati nikakvog poluboga, čak ni ako se taj polubog razljuti. Jako lijepo. Krišna pruža punu zaštitu svojim baktama koji trebaju potpuno ovisiti o njegovoj milosti. Ovo je jako važno. Dakle, ovdje je rečeno kako Krišnini bhakte u potpunosti ovise o Krišni i u potpunosti uzimaju njegovo utočište. Zadnji put smo spomenuli taj predivan i prevažan stih ili šloku iz Bhagavad Gita Sarva Dharman Paritya Dja, gdje Krišna kaže kako bismo trebali ostaviti sve vrste drugih utočišta. Krajnje utočište je svevišnja božanska osoba. Sarva dharmam paritya dja mam ekam sharanam vraja. Sharanam znači utočište. Dakle, konačno utočište je svevišnja božanska osoba Krišna. I on je uistinu, u Vedama je rečeno, džanani vas, što znači konačno utočište za sva živa bića. Ne samo za ljudska bića, već za sva živa bića, uključujući životinje, ribe, reptile, ptice, anđelska bića i tako dalje. U Vedama je rečeno ekale išvara Krišna arasaba britja. Jedino je Krišna ekale išvara, on je vrhovni upravitelj. On je izvor svega što postoji. On je svevišnja božanska osoba. Arasaba britja, svi ostali njegovi su sluge. Međutim, u isto vrijeme Vede nas obavještavaju da je Krišna sluga svojih slugu, drugim riječima njegov položaj Išvare ne umanjuje njegovu dobrostivost. Njegovo srce je čista ljubav, stoga on
nikada ne napušta tu čistu ljubav, jer je previše inteligentan i shvaća, mislim previše inteligentan, hoću reći neograničeno inteligentan, i on vrlo dobro zna da istinsku sreću donosi kada osoba bezuvjetno voli. Stoga on uvijek izabire, zapravo čak to je i krivo, tako, on, tako nešto reći je krivo, zato što on nema druge opcije, budući da je otjelovljenje čiste ljubavi, praktično nema druge opcije. Stoga on, možemo tako se izraziti, uvijek izabire da nesebično voli, dok beskrajno male duše, živa bića koja su njegovi djelići i čestice, ponekad izabiru da tu čistu ljubav pomrače s nečim što ljubav nije. I zbog toga Krišna jednostavno isto tako iz usluge, iz ljubaznosti stvara ovu materijalnu kreaciju kako bi mala živa bića koja su poželjela kušati takvu vrstu doživljaja iskustva imala priliku u ovom virtualnom svijetu živjeti nešto što nije čista ljubav. Duhovni svijet je svijet besprijekorno čiste ljubavi, davanja, služenja, iz toga svijet neograničenog blaženstva, zatim vječnosti, i isto tako u duhovnom svijetu duša u potpunosti ispoljava svoj aspekt koji se naziva čit, što znači znanje. Tako da duša koja je po prirodi sat čitananda vječna, zatim puna čiste svjesnosti i ananda puna blaženstva, u ovom materijalnom svijetu ima priliku živjeti pomračenu verziju te svoje izvorne svjesnosti. Postoje te izreke danas, mislim kroz čitavu povijest, ali nekako danas je možda to istaknutije na taj način verbalizirano. Budi najbolja verzija sebe. Budi svoja najbolja verzija. Drugim riječima, idi za tim. Trudi se iskopati ono što je najbolje u tebi i pokušaj zaista to živjeti. Stoga vede u skladu s tom paradigmom, u skladu s tom izrekom, nas poučavaju da zapravo najbolja verzija svakoga jest Satčit Ananda verzija. Verzija koja govori o vječnosti, znanju i blaženstvu. To je naša najbolja verzija. I ta verzija se ostvaruje kada tu čistu ljubav zaista probudimo u svome srcu. Kada gumbe na svojoj slagalici vrijednosti podignemo od zlobe do ljubavi, od zavisti do divljenja, od ropstva do slobode, od bilo kakve laži do istine, od neodgovornosti do čiste odgovornosti, od, kako se kaže, do samilosti, od okrutnosti do samilosti, od nezahvalnosti do zahvalnosti. Drugim riječima, sve te vrijednosti su stvarnost, to je stvaran svijet, metafizički svijet koji se ne sastoji od atoma i molekula. Dobro je uvijek ponoviti te neke osnove, međutim, to je stvarnost koja nije nastala tako što je u neka pradavna vremena eksplodirala prvobitna juha ili neka prvobitna masa, neka točka. Otkud ta točka, to nitko ne pita, i zašto je eksplodirala i kako je moguće da iz jedne takve eksplozije nastane takva jedna kreacija sa svom estetikom i funkcionalnošću i napokon s tom metafizičkom dimenzijom. Stoga, tako nešto može proći, nažalost, u Kali Jugi, dobu posvemašnjeg neznanja. Međutim, u prijašnjim dobima, kada su društvom dominirali kvalificirani ratnici, kšatrije, administrativna klasa ljudi koja je bila vođena od mudrih ljudi, bramana, koji su poznavali vedske spise, onda se takva vrsta teorije nikada nije mogla praktično proširiti kao neko znanje. Međutim, u Kali Jugi svašta je moguće. Rečeno je u Vedama, Kaler doša nide rađan. Rečeno je da Kali Juga je ocean grešaka. Stoga u tom oceanu, nepreglednom oceanu mraka i grešaka, neznanje je jako istaknuto i zaborav na duhovne vrijednosti i na duhovno razumijevanje Veda isto tako je pomračeno, zanemareno. Stoga za nas je od esencijalne važnosti razumjeti da najbolja verzija nas samih jest verzija koja se u Vedama opisuje kao Satčitananda,
vječnost znanja i blaženstvo. I kada osoba zaista pokuša stupiti u kontakt s Krišnom, svevišnjom božanskom osobom, koja je isto tako vječnost znanja i blaženstvo, Krišna je vječan, Krišna je pun znanja, neograničenog znanja, i Krišna je isto tako pun blaženstva. I ona sretna duša koja se druži s Krišnom tako što mantra Hare Krishna mantru ili jednostavno sluša o Krišni, raspituje se o Krišni, ta sretna duša počinje pomalo buditi svoju uspavanu duhovnu stranu, svoju trenutno uspavanu duhovnu prirodu i događa se da u nekim trenucima uistinu počinje percipirati, vrlo jasno počinje percipirati tu svoju vječnu duhovnu prirodu. Stoga to je prilika, to je privilegija ovog rijetkog ljudskog oblika života, kažu Vede, da u kontaktu s Krišnom zaista doživimo makar na trenutak tu svoju vječnost, zato što i to svoje blaženstvo i to svoje znanje, zato što taj trenutak može zaista biti velika inspiracija, nadahnuće i napokon, kako je rečeno, inicijacija u duhovnom životu. To je ta katarza, pročišćenje, prosvjetljenje koje se može dogoditi u nekom trenutku i na taj način zapravo vječna duša kroči na stazu duhovnosti, želi se družiti s Krišnom. Ona sretna osoba koja se druži s Krišnom najsretnija je. Zadnji put smo govorili o tome, o dobrom društvu, da je velika privilegija biti u nekom dobrom društvu i da je zapravo to istinska čežnja našeg srca, biti u dobrom društvu, voljeti i biti voljen. Pa isto tako Vede govore o tome kako najsretnija osoba jest ona osoba koja je u društvu najsretnije svevišnje božanske osobe. Stoga svatko tko želi biti neograničeno sretan, eto tu je recept, biti u društvu neograničeno sretne, neograničeno razigrane, nestašne, na svaki način divne, kako je rečeno, nestašna, razigrana, u dječjem raspoloženju svevišnje božanske osobe Šri Krišna. Naime, Krišna se pojavio kao beba Vasudeve i Devaki i kasnije kao beba, mala beba, bio prenijet u kuću Jašode i Nande u jednom selu koje se zove Vrindavane, dakle Vrindavana iz mature je bio prenijet. Međutim, na samim početcima ove knjige koja se zove Krišna izvor sveg zadovoljstva, možemo čuti o tome kako Krišna je uvijek svevišnja božanska osoba ili na sanskritu Bhagavan, što znači vlasnik i izvor svih obilja. Obilja sve snage, ljepote, znanja, odvojenosti, slave i još nešto, ima ih 6 osnovnih i naravno nebrojeno puno drugih obilja. Međutim, Vede nagovještavaju, zapravo objašnjavaju na samim početcima ove knjige da Krišna, iako se pojavio kao mala beba, on je Bhagavan, on je svevišnja božanska osoba. U kakvom god da obliku jeste, bilo da je mala beba, bilo da je malo veća beba, pa dijete, dječačić, dječak i onda mladić, on je ta ista svevišnja božanska osoba i kaže Prabhupad, začudo, kad dođe u te neke godine, 16, 17, 18 godina, on prestaje stariti, pa tako objašnjeno je, iako je imao 125 godina, kada je zapravo bio prisutan u toj zadnjoj fazi svog prebivanja, očitovanja svojih zabava na planeti Zemlje, on je bio mladić vječne, svježe mladosti. Nava Jovanam Ča, rečeno je da je Krišna beskreno mlad, vječno mlad. Stoga onaj tko zaista želi biti vječno mlad, najbolja strategija je biti u društvu Krišne. Onaj tko želi biti vječno sretan i narastajući sretan, jedina i najbolja strategija je biti u društvu Krišne. Stoga Krišnini bakte pokušavaju se družiti s Krišnom tako što mantraju Hare Krishna i slušaju o Krišni. Naravno, kasnije Krišna odrasta i zanimljivo je da on odabire da kao malo dijete pouči najveće, praktično najuzvišenije osobe u ovom materijalnom univerzumu, kao što su Brahma, Indra i tako dalje. Zapravo, Brahma je
kreator ovog univerzuma. Brahma je živo biće koje je Krišna opunomoćio da stvara materijalni univerzum. Jer jednostavno Krišna se time ne želi baviti. To nije njegova rasa, njegova draž. On jednostavno vječno uživa u svojim razigranim, predivnim ljubavnim zabavama u društvu svojih bliskih pratitelja. Međutim, interesantno je da je Krišna kao malo dijete izabrao podučiti, dakle, Indru, kralja raja, nekim znanjima. Naime, svi ti polubogovi, to jest anđelska bića, bili su prisutni u prostorijama majke Devaki, kada je bila zatočena u zatvoru od strane svoga okrutnoga brata Kamse, i upućivali su molitve Krišni, svevišnjoj božanskoj osobi. Dakle, anđelska bića, oni su vrlo educirani, vrlo upućeni, tko je Krišna. Međutim, interesantno, iako su tada bili upućivali molitve, jako interesantno je da se dogodilo da su, promatrajući njegove zabave kao maloga djeteta, bili preplavljeni nevjericom, zbunjenošću. Oni su se pitali, pa da li je to zaista, je li to zaista svevišnja božanska osoba? Tu se drži za rep teleta i onda ga tele navlači po dvorištu, prepuno blata i balege, kravlje. I onda on tako zamazan, zamusan, je skroz zbunjen, izgubljen, igra se tamo s dječacima pastirima. Pa ga njegova majka još oda kažnjava zato što je razbio posudu s maslacem kada je bio ljut, jer ona ga je dojila, pa je ona išla se pobrinuti za mlijeko koje je kipilo, i onda je on iz protesta zato što je se naljutio, što ga je prekinula sa dojenjem, razbio tu posudu s maslacem, i onda je ona trčala za njim da ga kazni. I naravno, anđelska bića svih planeta, oni mogu promatrati sve što se zbiva u nekim nižim aspektima ovoga univerzuma, i bili su zbunjeni. I Krišna sam negdje u Šrimad Bhagavatamu govori o tome da će na planeti Zemlji se pojaviti i očitovati spontane ljubavne zabave koje nisu poznate čak niti stanovnicima duhovnog svijeta na planetama Vajakunte. Naime, duhovni svijet isto postoje, u duhovnom svijetu isto postoje različiti predjeli, i najpovjerljivije spontane ljubavne razmjene se događaju na Krišna Loki, Goloka Vrindavan, predio univerzuma, i to je najviša duhovna planeta. I Krišna je odlučio da će te zabave, tu vrstu zabava, to su najpovjerljivije njegove transcendentalne zabave, razotkriti na planeti Zemlji. Stoga možemo razumjeti da nisu baš svi bili upućeni o čemu se tu zapravo radi. Pa tako Indra, kada je Krišna kao malo dijete spriječio svoga oca lucidnim riječima, zapravo zamaglio mu je inteligenciju svom ocu, na taj način što mu je govorio filozofiju, što ćeš sada tu nešto obožavati Indru, njegov otac Nanda Maharaj mu je objašnjavao, pa znaš, mi to tradicijski radimo. Zapravo Krišna ga je pitao da li je to tradicija ili je to nešto iz svetih spisa, iz Veda. I onda je Nanda objasnio kako je to tradicija, ali da moraju to napraviti jer Indra šalje kišu, a voda je neophodna da bismo mogli uzgojiti žitarice, povrće, voće i sve što nam je potrebno. Ali Krišna je bio toliko uporan i onda je objašnjavao svome ocu da to nije potrebno. Međutim, Nanda je osjećao da to baš nije najbolja ideja i zato se branio. Zato je Krišni pokušao objasniti da je potrebno. Međutim, Krišna je inzistirao na tome da tu činjenicu da treba obožavati samo svevišnju božansku osobu, a ne nekakva druga živa bića, niža živa bića, poput anđela ili nekih ljudskih bića, već ekskluzivno svevišnju božansku osobu. I stoga je jako bio odlučan da uvjeri svoga oca Nandu. Nanda, dakle, ima ulogu njegovog oca. Da zaista ne treba obožavati kralja raja, ne treba obožavati Indru koji šalje kišu, već da obožavaju, i to je bila dodatna provokacija za Indru, da obožavaju brdo Govardan. Dakle, ne trebate obožavati kralja raja Indru, već tu neko brdo. I to je zaista provokacija. Indra je, jednostavno, toga je sve toliko izrenjavalo da je odlučio
kazniti stanovnike Vrindavane i Krišnu tako što će poslati poplavu na Vrindavanu i gromove i munje i tako dalje, oluju, što je zapravo i učinio. A prije toga izgovorio je sljedeće riječi, pročitati što to je jako interesantno. Kaže, osudivši postupak stanovnika Vrindavane, Indra je rekao, budući da prkose autoritetu polubogova, odnosno anđelskih bića, stanovnici Vrindavane će patiti u materijalnom postojanju. Zaista se pretvorio u ovom trenutku u demona. Ako zanemareš žrtvovanje namijenjeno polubogovima, neće moći prijeći ocean materijalnih bijeda, tako Indra filozofira. Pastiri u Vrindavani su zanemarili moj autoritet po savjetu ovog brbljavog dječaka, poznatog kao Krišna. On je samo dijete. Vjerujući tom djetetu, razljutili su me. Tako je naredio oblaku Samvartaki da ode i uništi blagostanje Vrindavane. Ljudi iz Vrindavane, rekao je Indra, uzoholili su se zbog materijalnog obilja i povjerenja u moć svog malog prijatelja Krišne, mali prijatelj. On je samo brbljavo dijete, po drugi put brbljavo dijete, kaže Indra, nesvjesno cjelokupnog kozmičkog očitovanja, iako misli da posjeduje veoma napredno znanje. Budući da su tako ozbiljno prihvatili Krišnu, moraju biti kažnjeni. Zato naređujem oblaku Samvartaki da ode tamo i poplavi mjesto. Trebaju biti uništeni zajedno sa svojim kravama. Po naredbi kralja Indre, nad Vrindavanom su se nadvili opasni oblaci i počeli svom snagom liti kišu, bez prestanka. Sjevale su munje i udarali gromovi. Puhao je snažan vjetar, a kiša je neprestano pljuštala. Kapi kiše koje su padale nalikovale su oštrim vrhovima strijela. Neprestano lijući vodu kao iz kabla, oblaci su postupno poplavili svu zemlju Vrindavane i nije se mogla opaziti razlika između uzvisine i udoline. U tim opasnim trenucima za stanovnike Vrindavane, Krišna je otišao pod brdo Govardan i podigao brdo kao kišobran za zabavu. Zapravo, iako je malo dijete koje je tada imao, ne znam, 6 ili 7 godina, rečeno je da je podigao brdo Govardan na prstu, na malom prstu svoje lijeve ruke. I na taj način zapravo pokazao da je neograničena svevišnja božanska osoba svemoćna. Nikakav problem nije za njega da podigne čitave planete i čitave univerzume, što onda reći o jednoj planini, o jednom brdu. U to vrijeme to je zapravo bila planina imenom Govardan. I onda su svi stanovnici Vrindavane se sakrili, sklonili pod brdo Govardan. Krave, muškarci, žene, djeca, telad, sve životinje, svi su se sakrili pod brdo Govardan i na taj način 7 dana se družili tamo u vrlo intimnom ozračju, u vrlo intimnom raspoloženju s Krišnom. I na taj način su bile ostvarene mnoge svrhe, a Indri je trebalo 7 dana, pa netko bi shvatio za 7 minuta ili za 7 sati, međutim, Indra je imao zaista veliki ego u tom trenutku. 7 dana mu je trebalo da shvati da sve to skupa, sav taj aranžman mu neće uspjeti, da je Krišna na svaki način osigurao i zaštitio stanovnike Vrindavane. I iako je Indra ispucavao svoje najjače oružje, vađra, gromovi, ispucavao na brdu, zapravo, budući da je brdo bilo zaštićeno od Krišne, nije se ništa dogodilo. Inače, ti gromovi su zaista jako, jako moćno oružje. Tako da je Krišna kao malo dijete, on je izabrao kao, da kao malo dijete pouči praktično najuzvišenije živo biće u univerzumu, kralja Raja, Indru. Zašto je izabrao baš na taj način da to učini? On je to mogao učiniti kao kralj Dvarake kasnije kada je odrastao i postao kralj Dvarake, međutim, on je to napravio u tom periodu, zato što je tu jedan snažan kontrast. Malo dijete, na taj način ga je doživio Indra. Brbljavo malo dijete, brbljavo malo dijete, šta on zna? Misli da je jako pametan. Misli da je jako učen. Sad je on izgovorio neku filozofiju i ovi stanovnici Vrindavane su prihvatili njegove upute, što je još luđe od svega. I na taj način zapravo Krišna je napravio takav aranžman kako bi pokazao
Mnogo toga, naravno. Sve njegove zabave su, rečeno je, duboke poput oceana i mi pokušavamo kušati makar jednu malu kap kako bismo zapravo stekli potpuni transcendentalni uvid. Zapravo, dovoljna je mala kap razumijevanja transcendentalnog znanja, dovoljna je mala kap iskrenosti i odlučnosti u predanosti Krišni da privučemo, prizovemo Krišninu milost, njegovu ljubaznost. Stoga ovi vedski spisi ponajprije služe tome da razotkriju transcendentalnu stvarnost, da razotkriju Krišninu osobnost, njegove odlike, različita značenja u njegovim zabavama. Stoga bhakti gospodina Krišne iznova pokušavaju razmatrati te zapise i uvijek iznova Krišna razotkriva nova značenja i nove dublje uvide. Na taj način zapravo bhakta, predana duša gospodinu Krišni, stječe blagoslove. Interesantno je u mjesecu Kartik, ova priča je isto tako, kako bih rekao, posebno značajna zato što se događa Govardhan Puja, dakle to je obožavanje brda Govardhan svake godine, u znak sjećanja na ove zabave kada je Krišna podigao brdo Govardhan. Međutim, što je zanimljivo, u tom dječjem razdoblju, kada se događa taj mjesec Kartik, dobro je malo i unapred se pripremiti za Kartik. Ako mi se mjesecima ranije pripremamo za Kartik, onda će Kartik biti zaista, možemo reći, kvalitetnije ćemo se pripremiti. Nekako uvijek u zadnji čas, barem ja, još dva tjedna, još jedan tjedan, još par dana do Kartika, pa hajde da nešto, kao pročitamo o Krišni, o Damodaru i tako dalje. Međutim, nije škoda, nije grijeh, nije greška ako i mjesecima ranije slušamo o Krišni na taj način i pokušamo napraviti neke pripreme u tom smjeru, u tom smislu. Tako da, Krišna u jednom stihu te prekrasne pjesme koja se zove Damodaraštaka i koja opisuje naročito Krišnine djetinje zabave kada je bio malo dijete, kada ga je majka Jašoda vezivala užadima oko trbuha, to napokon znači dama udara. Ona je, udara znači trbuh. Mislim da ta riječ znači onaj tko je vezan nešto, tako, konopcima majčine ljubavi oko trbuha. Međutim, interesantno je da u trećem stihu Satyavrata Muni, koji je sastavljač te prekrasne pjesme, kaže Iti drik svalilabir ananda kunde svago šamni mađantam akjapajantam. U prijevodu kaže takvim dječačkim djetinjim zabavama on je uronio sve stanovnike Gokule, Vrindavane, u ocean zanosa, ananda kunde. I kaže, namjera mu je bila isto tako da razotkrije da jedino ljubav koja je oslobođena bilo kakvog strahopoštovanja, bilo kakve koncepcije Krišnine veličanstvenosti, već ljubav koja je prožeta čistom bliskošću i spontanošću, jedino takva ga ljubav uistinu osvaja. I na taj način zapravo taj treći stih Damodaraštake vrlo, vrlo jasno ukazuje na nešto što je princip, što je glavni princip Vrindavan zabava, tih transcendentalnih zabava gospodina Krišne. Možemo vidjeti da čak niti kralj Raja nije mogao shvatiti što se događa. Kasnije će i Brahma, najuzvišenije živo biće u ovom univerzumu koji je sam kreator, pokušati ukrasti Krišnine dječake, pastire i teladi, na taj način stvoriti neku pometnju. Međutim, sve što će se dogoditi jest da je Brahma bio u potpunosti zbunjen. U potpunosti je bio zapanjen. Šta se zbiva? Zato što je Krišna istovremeno manifestirao sve dječake, pastire i svu telad, na taj način stvorio vjerne replike, koje su u stvari svi bili svevišnja božanska osoba. Tako da su to vrlo, vrlo povjerljive zabave i Krišna razotkriva razne istine, međutim, u tim zabavama, međutim, nekako ta krucijalna istina jest ta da Krišna razotkriva kako su te zabave spontane, oslobođene bilo kakve koncepcije strahopoštovanja prema Krišninoj veličini, njegovoj veličanstvenosti, već da su te zabave natopljene čistom, besprijekornom prisnošću, što napokon možemo razumjeti jest primarna karakteristika istinske ljubavi.
Ljubav znači kad ste u potpunosti slobodni. Kada je netko zaista u potpunosti slobodan i spontan, onda to je nešto što možemo nazvati istinskom ljubavlju, gdje se događaju istinske ljubavne razmjene. Pa tako u Čaitanja Čaritamriti ima stih, koji je zapravo citat iz Šrimad Bhagavatama, gdje se opisuje kako se dječaci pastiri penju na Krišnina ramena i govore mu: kakav si ti to veliki čovjek, ti i ja smo jednaki. Kakva si ti to velika osoba, ti i ja smo jednaki. I onda Krišna objašnjava da mu to uistinu osvaja srce. Naravno, to ne možemo imitirati. Te osobe, ti dječaci pastiri, su uistinu čiste duše, u potpunosti predani bakte, predane duše svevišnjoj božanskoj osobi. Stoga te zabave su uistinu ljubavne zabave. U nastavku Krišna objašnjava kako kada ga pastirica Vrindavana, neka djevojčica koja je tamo zaljubljena u Krišnu, spontano prekori sa ljutnjom, kaže, to mu pruža daleko veće zadovoljstvo nego ne znam kakve velike molitve anđelskih bića koje su odrađene po svim pravilima. Tako da je to vrlo, vrlo povjerljiva tema i kada netko po prvi put uzme čitati ove priče, pita se, pa šta je ovo, liči na neke bajke, međutim, to su transcendentalne bajke, drugim riječima nisu bajke, to su transcendentalne istine, vrlo značajne, i tu je razotkriveno vrlo povjerljivo znanje o najintimnijim zabavama gospodina Krišne u duhovnom svijetu. Možemo vidjeti da čak ni Indra ni Brahma nisu mogli shvatiti o čem se radi. Pa čak Krišna kaže, niti neki stanovnici Vajakunte, ili neki takav stih postoji, da stanovnici duhovnog svijeta ne razumiju niti znaju za takve zabave. Pa što onda reći za religijske neke pokrete, ili kako bih rekao, religiozne ljude ovoga svijeta, koji su vezani za neke koncepcije materijalnog shvaćanja religije. Naravno da nije baš jednostavno razumjeti ovaj koncept krajnjeg otkrovenja duhovnosti. Međutim, to je ono što nam Krišna nudi. To je dakle zaista njegov dar, spontane ljubavne zabave u društvu same svevišnje božanske osobe Šri Krišne. To je najbolji parti. To je zaista parti za kojem naša duša čezne. U različitim religijskim tradicijama svijeta možemo čuti o nekom konceptu, barem takva neka ideja postoji, da je Bog, barem na onim slikama koje možemo vidjeti, kontakt između Boga i ljudskoga bića, da je Bog neki košćati starac, duge sjede brade, pomalo pročelav, ispijenog lica, blijed, i onda sjedi na nekom tronu iza oblaka, nagrađuje dobrice, kažnjava bitange, udijeli tu i tamo neki kruh. Jel, šta bi drugo Bog mogao raditi? Pa on isto mora nešto raditi. Nije mu lako, sam je. On je ipak gospodin Bog, on je usamljen. On je sam tamo negdje iza oblaka. I tako, mora i on nešto raditi, imati neku dužnost, pa onako nagrađuje i kažnjava, dijeli nam kruh i tako dalje. Međutim, Krišna je vječno mlada osoba. Njegovo tijelo je sat čitananda, vječno znanje i blaženstvo. On je uvijek mlad. Rečeno je da je on sarva saundarija sangraham, što znači sve ukupno sve ljepote. On nikako nije pročelav starac za dugom sjedom bradom. Upravo suprotno, on je neizmjerna ljepota i neizmjerna mladost. Tako da su to vrlo povjerljive informacije o svevišnjoj božanskoj osobi. I interesantno je da zapravo Krišna kao dijete razotkriva, dakle već u tom svom dječaštvu razotkriva mnoge filozofske istine. Čim se pojavio, on je krenuo u akciju. Krišna je jako entuzijastičan da odradi, da tako kažem, sve zaista kvalitetno i čim bolje. U tih 125 godina što je prebivao na planeti Zemlji, prije 5000 godina, on je svakoga dana napravio nebrojeno puno okolnosti, stvari, poučio jako puno živih bića. Tako da je on vrlo, vrlo aktivan, vrlo entuzijastičan da podari zaista najveće blagoslove i najveće darove svakome. Stoga, to je prava, kako bih rekao, slika svevišnje božanske osobe. Tu su zaista razotkrivene istine o nekome
tko je naš istinski dobronamirnik, tko je ocean ljubavi. Krišna kaže, Suhridam sarva dehinam, ja sam najbliži srcu svakoga živog bića. Suhridam, hrida znači srce. Suhridam znači najbliži srcu. On je naš najveći prijatelj. Svemoćna, svevična božanska osoba, on je naš najbolji prijatelj. Kako je to divno začuti, zar ne? I isto tako kasnije možemo vidjeti kada se pojavio kao Vamana Dev, kao mali dječak Brahmana, pristupio je, dakle, tema je kad odrastem bit ću dijete, pa govorim iz tog kuta nešto. Dakle, pojavio se u, čini mi se, 8. ili 9. pjevanju Šrimad Bhagavatama, postoji ta priča gdje se pojavio kao dječak Brahmana i tražio od kralja Balija, koji je bio kralj demona, kralj čitavog univerzuma, zatražio je 3 koraka zemlje. Naime, kralj Bali mu je ponudio milostinju, bio je oduševljen Vamanadevom. Vamanadev je vrlo promišljeno nahvalio Balija i čitavu njegovu dinastiju, slaveći njegove pretke, moćne kraljeve, koji su zaista bili slavni. Na taj način je već ne samo zaintrigirao Balija, već i osvojio njegovo srce. I onda je Bali poželio da ga nagradi i ponudio mu je neku milostinju. Vamanadev je rekao, pa dovoljno je 3 koraka zemlje. Kralj Bali mu je na to odgovorio, mala djeca baš nisu baš, kako se kaže, promišljena. Nemoj se dovoditi u situaciju da mi moraš ponovno prilaziti i ponovno me nešto tražiti, odmah zatražiš što god ti treba, mogu ti podariti čitav planet, sve što ti je potrebno za cijeli život, zašto tražiš samo 3 koraka zemlje. Tako da je on razmišljao na taj način, ovo je malo dijete, on baš nije iskusan, traži me 3 koraka zemlje. To je čak i uvredljivo, ja sam kralj Bali, ja mu mogu dati ono, puno, puno više od toga. Međutim, svećenik Balija, Šukračarija, je znao da je to gospodin Višnu, gospodin Krišna, koji se pojavio kao mali dječak i da će napraviti neki trik i da će mu sigurno nekim trikom uzeti sva 3 svijeta, čitav taj univerzum i vratiti ga polubogovima, drugim riječima, anđelskim bićima, koji su vječno na neki način, oni su kao neprijateljske strane, demoni i polubogovi. Tako da, interesantan je taj fenomen kada se Krišna pojavi kao malo dijete, onda odrasli na taj način reagiraju. Indra je reagirao na taj način, kako to malo dijete, šta on zna, kako se to ponaša, sad ću ja njega i sve njih kazniti. Bali je isto tako bio prevaren, bio je jednostavno omađijan ljepotom Vamanadeva i nije bio svjestan da zapravo to malo dijete je sama svevišnja božanska osoba, Šri Krišna. U drugim dijelovima Šrimad Bhagavatama isto susrećemo epizode gdje jedan dječak, 5-godišnji dječak Druva, koji je bio ratničke krvi, bio je uvređen što ga je njegov otac Utanapada nije mu dozvolio da mu se popne na krilo, zato što je tu njegova supruga od tog kralja Utanapade, koja se zvala Suruči, protestirala, zapravo rekla, ne možeš ti se popeti na krilo svoga oca, trebaš se tek roditi kao moje dijete, onda ćeš moći imati tu privilegiju. Uglavnom, bio je jako se razljutio i odlučio je po uputi svoje majke Suniti otići u šumu i tamo uzeti utočište gospodina Višnuva ili Krišne. I kada ga je Narada Muni sreo, pitao ga je, zapravo providnost je uredila da Narada Muni susretne tog malog dječaka, Druvu, koji je ono, bio jako odlučan, uzavrela kšatrijska krv, nije mogla tolerirati tu vrstu uvrede. I onda je taj Narada Muni pitao Druvu, kamo ideš, što je tvoja namjera, i onda je Druva tražio savjet da mu podari način, sredstvo kako da uzme u potpunosti utočište svevišnje božanske osobe. Međutim, Druva, Narada, kada ga je vidio, mislio je, pa to je malo dijete, odi kući igrat se s igračkama, kasnije će doći vrijeme za takve velike pothvate. A Druva mu je rekao, ako mi želiš i ako mi možeš pomoći, pomozi mi. A ako ne, onda jednostavno, samo što mu nije rekao, makni mi se s puta, jednostavno znam što hoću, to ću sigurno napraviti. I Narada Muni se čudio, čak i komentirao kako je moćna kšatrijska krv, na koji način zapravo ga
uvjetuje da on ne može drugačije. To su jednostavno ratnici, kšatrije, oni ne mogu podnijeti uvredu. I u istinu Narada Muni, vidjevši njegovu odlučnost, ali prvo je tako reagirao, jednostavno ga je testirao. Ma nije moguće da malo dijete poput petogodišnjeg Druve može imati takvu odlučnost. Međutim, eto, od djece možemo jako puno učiti. I zaista, Druva je u 6 mjeseci, vršeći oštre strogosti u šumi, doveo se u takvo jogičko stanje askeze da je svojim prestankom disanja utjecao na priliv zraka u čitavom univerzumu. I onda su viša bića morala prići Krišni i tražiti ga da pomogne, da nešto učini po tom pitanju. I onda je gospodin Krišna ili Višnu zapravo shvatio, aha, to Druva tamo čini strogosti i na ovaj način zapravo je stvorio neka uznemirenja, sredit ćemo to. I onda se Višnu pojavio pred Druvom i kada je Druva Maharaj, koji je zapravo imao motiv da stekne kraljevstvo veće nego što je kraljevstvo njegovog djeda, Brame, najuzvišenijeg bića u univerzumu, kada je napokon se gospodin Višnu pojavio pred njim, onda je shvatio, kačan vičin vam api, kako je te stih, divjaratnam, api divjaratnam, želio sam polomljena stakalca, dobio sam najvredniji transcendentalni dragulj, rečeno u 4. pjevanju Šrimad Bhagavatam. Zapravo ovaj stih iz jedne Purane, ali dio je te priče iz 4. pjevanja Šrimad Bhagavatam. Tako da, zaista mala djeca nas mogu što što poučiti. I odrasli su uglavnom zbunjeni, smatrajući, ok, mala djeca naravno, da treba biti oprezan s njima, kao recimo Šringi dječak, on je iz puke gluposti prokleo kralja Parikšita. Tako da, s jedne strane, definitivno, mala djeca znaju biti naivna, lakomislena i tako dalje. No, s druge strane, odrasli isto tako mogu biti jako, jako u zabludi da su pametni. I mogu isto tako biti presječeni od te stvarnosti koju su posjedovali kada su bili mala djeca. Kada smo bili mala djeca, da se tako izrazim. Drugim riječima, djeca jednostavno žive u sadašnjosti, u čaroliji, u bezbrižnosti. I Krišna, koji je vrhunski inteligentan, nikada ne ostavlja taj svijet. Dakle, to što je ispoljio kao dijete, tu razigranost, nestašnost i jednostavno, razigranost, nestašnost, bezbrižnost, oduševljenje, ushit, polet djeteta, on nikad nije to ostavio. Dakle, čak i kad je narastao, on je narastao Krišna, i dalje je svječna božanska osoba, vječna Bog. Međutim, on uvijek živi u tom svijetu. On nikad ne odustaje od toga, zato što, suvično je reći, vrhunski je pametan, vrhunski je inteligentan. I isto tako nas poziva da pažljivo proučavamo te njegove zabave, da se povežemo s njim i da na taj način živimo život bez tjeskobe. Kaže Prabhupad da ona osoba koja je zaista produhovljena živi bez tjeskobe, živi bezbrižno. Ili barem puno manje briga ima nego ona osoba koja ne živi takav stil života. Stoga, povezanost s Krišnom znači biti povezan sa stvarnošću, istovremeno biti povezan s njegovim svijetom. To je taj svijet ljubavi, razigranosti, nestašnosti. Bilo da je Krišna malo dijete koji provodi svoje takve djetinje, dječačke zabave i nestašan je i razigran, kasnije isto tako možemo vidjeti u svim njegovim zabavama da taj element je jako, jako pristan, jako, jako istaknut. I njegovi bhakti su isto u takvom raspoloženju. Jedan Abiram Thakur iz zabava gospodina Čejtanje. Što je on radio? Cijelo vrijeme samo neke ludosti, gluposti, išao naokolo za svojim bićem i koga god bi dotaknuo s tim bićem, dakle ne udario, nego dotaknuo, kako se zvao bić, Jai Gopal. Njegov bić je isto imao ime. Koga god bi dotaknuo s tim bićem, ta bi osoba doživjela transcendentalni zanos ljubavi prema Bogu. To je bila moć Abiram Thakura. Zatim Šrila Prabhupada, njegovi učenici isto govore o tome kako je on znao nerijetko ispoljiti tu jednu dječju razigranost. Stoga, to je jako interesantna tema zapravo koliko mnogo možemo naučiti od djece,
je jako ozbiljno ishvatiti. Jer kad male djeci počnete objašnjavati temu prisustva duše, kako je duša vječna, kako duša prebiva u ovom tijelu i kako niko nikad ne umire, ponekad će, ili možda čak češće, mala djeca to puno lakše moći razumjeti, shvatiti i prihvatiti nego odrasli ljudi. Jako interesantno. I Krišna u Bhagavad Giti kaže, netko može o tome čuti mnogo, mnogo puta i nikad neće moći razumjeti dušu. Neki ljudi ponekad shvate, aha, postoji duša. Ali zapravo da shvate to, ne samo da postoji duša, već ja jesam duša u ovom prolaznom materijalnom tijelu, to je moj pravi identitet, koji već sada živim. Ja već sada živim život duše, ništa drugo. Međutim, ako se poistovjećujem s ovim tijelom, onda je to pobrkano. Onda je to pomračena koncepcija. Međutim, kad čovjek zaista osvijesti, ja sam vječna duhovna duša i moja primarna dužnost je ispoljiti najdivnije duhovne odlike kako bih imao kvalifikaciju da zaista kroz te duhovne odlike budem u kontaktu s najdivnijim bićima duhovnog svijeta, onda je to stvaran život, onda je to najbolja verzija nas. Ta najbolja verzija nas je zaista dobra verzija. Zaista otvara mnoga vrata, ne samo unutar okvira ovog materijalnog svijeta, zaista kad netko radi na sebi, odmah mu se otvaraju razna vrata, mogućnosti, poznanstva, jednostavno sve ide na bolje. Kada je netko karakteran, jednostavno to ide. Zašto? Zato što na taj način funkcionira ovaj materijalni univerzum. Dharma znači otvaranje mnogih vrata i mogućnosti. Međutim, u krajnjoj liniji to znanje o dharmi nas u jednom trenutku dovodi do točke kada počinjemo shvaćati, pa zapravo ne samo da se otvaraju vrata unutar ovog materijalnog univerzuma, već se otvaraju vrata brisanja svih granica. Jednostavno nestaju sve granice. I to je smisao i tajna transcendentalnog znanja, da čovjek shvati, pa zapravo ja sam vječna duhovna duša, meni se ništa ne može dogoditi. Meni ništa ne može biti, ja čak ne mogu biti niti ranjen ničim. Međutim, ako se poistovjećujem s ovim materijalnim tijelom, onda naravno, mnoge nepovoljnosti i mnoga ranjavanja i neke druge takve negativne stvari se mogu dogoditi. Međutim, čim je osoba na višoj razini svjesnosti, čim se više identificira s našim, odnosno sa svojim istinskim jastvom, duhovnim jastvom, tim je više u kontaktu s tom čarolijom koju živi Krišna. S tom nestašnošću koju živi Krišna, slobodom, istinom, ljubavlju, koju u istinu živi Krišna i koja je naše istinsko nasljeđe. Kako ide taj stih? Tatenu kampam susam ikšamano, bunđana evatma kritam vipakam hridvak vapubhir vidadhanamaste dživeta jo muktipadesa. Dakle, taj stih govori o tome kako ona osoba koja je ono velikog srca prihvaća, s velikim entuzijazmom želi služiti Krišnu, uzeti njegovo utočište i prihvaća sve obrate u životu, kakve god da se stvari dogode koje mogu biti onako nepovoljne, grde, bolne itd. Jednostavno shvaća, ok, moram nešto tako proći da bih mogao sazrijevati u duhovnom životu, ali iznova zapravo uzimam utočište Krišne na taj način, kroz te obrate i nezgodne okolnosti zapravo jačam. I kaže Krišna za takvu osobu sadaja bak, takva osoba postaje legitimni nasljednik Božjeg carstva. Takva osoba postaje legitimni nasljednik svih duhovnih obilja u Božjem carstvu. U drugim riječima postaje bliski pratitelj Krišne. Sve više i više zapravo se utemeljuje u toj vječnoj istini. Jedan od najboljih primjera, kada govorimo o principu, kad odrastem, bit ću dijete, su četvorice komara. Jako interesantno. Četvorice komara su, naveo sam dakle primjer Krišne, zatim Vamanadeve, Druve, Pralad Maharadža sam spomenuo, ako nisam evo sada, koji je uzeo utočište isto tako gospodina Narsimhadeva. I Hiranyakašipu se čudio šta ovo malo dijete filozofira, tko mu je pomutio pamet, zato što taj isti mudrac Narada ga je
poučio još dok je bio u maternici. Nadam se da sam dobro izgovorio naglasak. Maternica. Nije maternica. Ne, maternica. Da, maternica, da. To me uvijek zbunje. Tako da, pralat je isto bio malo dijete, nekih 5 godina. I budući da je bio Krišnin čisti bhakta, zbunio je i Sandu i Amarku, svoje učitelja, a naročito svog demonskog oca, Hiranyakašipua, koji je bio kralj demona. I ta zabava zaista isto razotkriva na koji način malo dijete može u potpunosti izbezumiti najmoćnijeg demona u univerzumu. Do te mjere da je Hiranyakašipu ga htio ubiti, međutim, ni na koji način nije mogao i onda se zaista dogodilo da se pojavio gospodin Narsimha Deva, polučovjek, polulav, to je sam Krišna, koji je zaštitio svog vjernog baktu, Praladu. Međutim, da se vratim na temu četvorice Kumara, oni su dakle praktično prva živa bića stvorena u univerzumu. U njih je stvorio taj Brahma, koji je kreator univerzuma, koji je opunomoćen od Krišne da stvara univerzum i da kreira sva živa bića u univerzum. I onda je stvorio četvoricu Kumara, međutim, oni su bili malo previše prosvjećeni, malo previše duhovni i onda su tako u toj fazi razmišljali, a zašto bih ja odrastao, zašto bismo mi odrasli? I onda s pubertetom da nas počne prožimati ta kemija i seksualna želja, hajde da mi ostanemo mala djeca. Tako da su oni ostali kumare, ostali su mala djeca, Sanaka Sanatana, Sanandana i Sanat Kumara. Interesantno je to da njima je zapravo Brahma, njihov otac, njihov stvaratelj, dao uputu da stvaraju potomstvo. Te osobe se, ta anđelska bića se nazivaju Prajapati, i on im je dao uputu da stvaraju potomstvo, da na taj način se proširi broj živih bića po univerzumu, jer to je napokon Brahmin zadatak. Njemu je stalo da ispuni zadatak kak se spada, onaj zadatak koji mu je dao Krišna. Međutim, četvorica Kumara na samom početku stvaranja su se suprotstavili toj njegovoj želji i rekli, mi nećemo niti odrasti, ne želimo se zaplitati u obiteljske odnose, ne želimo biti odrasli ljudi, želimo biti mala djeca, zato što želimo biti pametniji, želimo biti inteligentni. Mala djeca su nevina. Mala djeca nemaju još ispunjenu tu seksualnu želju, koja je velika prepreka zapravo za duhovnu spoznaju, zato što je to najjača vrsta vezanosti. Najjača vrsta vezanosti, kako je taj stih, Strija Pumsa Mituni Bhava Metam, peto pjevanje Rišabadev objašnjava svojim sinovima da privlačnost između muškarca i žene je princip materijalnog postojanja. Pumsa Strija Mituni Bhava Metam, Mituni znači međusobna vezanost, tajo Hridaya Granti Mahu, koja dovodi do velikog čvora u srcu Hridaya Granti. I na taj način se zapravo događa sva ekspanzija, obitelj, djeca, kuća, rodbina, prijatelji, ne, sve je oko tog nukleusa privlačnosti između muškarca i žene. Stoga veliki mudraci, četvorica Kumara, su rekli Brahmi, mi nećemo niti odrasti, a kamoli da ćemo ostvariti potomstvo. Interesantno je da Brahma, dakle, na samim početcima stvaranja ima problema, što je vrlo, vrlo indikativno. Napokon to nam pokazuje koliko materijalni svijet je problematično mjesto. Netko može misliti, aha, problem je samo na ovoj planeti Zemlje. Međutim, od samog početka problemi. Brahma je htio stvoriti živa bića, proširiti sva živa bića po univerzumu, međutim, nikako mu nije uspjevalo. I onda se još ovi bune. Rečeno je da se Brahma u tom trenutku razljutio i da mu se manifestirao između obrva Shiva, Rudra. Na taj način je stvoren Shiva. Tako da Brahma mora jako paziti šta misli i koje emocije ima, zato što on praktično sa svime što napravi, on stvara nešto. Međutim, čak i on, koji čitavo njegovo tijelo je sazdano od čiste inteligencije, čak i on je zapravo bio na taj način uznemiren, naljutio se. I onda u jednom trenutku je stvorio Vak, prekrasnu ženu, i onda mu se ona svidjela. Probudila se neka privlačnost prema toj ženi. I onda su
I onda se posramio i odbacio to tijelo. Na taj način zapravo je interesantno treće pjevanje Šrimad Bhagavatama razotkriva kako ovaj materijalni svijet je poprilično nezgodno mjesto obrati nezgodne situacije, razno razni problemi, ne događaju se samo na nekom Balkanu, na planeti Zemlje. Jednostavno, te sve problematične situacije događaju se i u rajskim svjetovima i isto tako pri samom početku kreiranja ovog univerzuma. Pa tako, ta četvorica kumara su najstariji mudraci ovog univerzuma, a istovremeno oni su mala djeca od nekih 4 ili 5 godina, tu negdje. Kasnije isto tako, ta mala djeca, budući da čak se niti ne oblače ni u šta, su došli do Vajakunte u želji da posjete gospodina Narajana, i onda kada su ih tu susreli Džaj i Vidžaj, pratitelji gospodina Višnuva, koji su na dverima stražari, nisu pustili kumarama da uđu da posjeti gospodina Narajana. I onda se isto tako tu začinje jedna priča koja će se kasnije prožeti kroz svih 12 pjevanja Šrimad Bhagavatama. No to je jedna sasvim druga sad već tema. Dakle, zaista ima jako puno sadržaja, jako puno tema koje se mogu dodirnuti i nešto reći o toj temi zapravo. Kad odrastem, bit ću dijete, eto, kumare su na taj način odlučili. Inače, te stihove koje sam izgovorio u najavi, kako ide malo dijete, evo, pročitat ću samo trenutak, napisao sam tu. Kaže, djeca znaju što je važno, djeca znaju što su snovi, dječje srce kuca snažno, dječje srce uvijek voli. Djeca mogu sve što žele, djeca i bez krila lete, odluka je zato moja, kad odrastem bit ću dijete. To sam uzeo od, pjesma se zove Kad odrastem bit ću dijete, pjeva je Maja Posavec, Luka Nižetić i dječji hor iz kazališnog mjuzikla Matilda. Eto, inače glazbu je sastavio Nenon Belan, tako da je to popularna pjesma, navodno da se po radio postajama vrtila dugo, dugo vremena, bila glavni hit. Ok, u ovom trenutku ja ću stati. Možda ima neko pitanje, komentar. Marino Sapi, Hare Krishna. Pa Hare Krishna. Gospođa Jadranka, Hare Krishna. Može li se čovjek iznenada probuditi iz iluzornog sna materijalnog postojanja i kročiti na duhovni put bez pomoći duhovnog učitelja? Da, spomenuo sam nešto u svezi toga u predavanju. Zapravo trebamo prvo pažljivo razumjeti i pravilno razumjeti što to znači duhovni učitelj. Prvobitni duhovni učitelj jest gospodin Krišna. I praktično, bez njegove asistencije mi se ne možemo probuditi. Međutim, naša želja je ta koja privlači Krišninu asistenciju. Stoga kada govorimo o asistenciji duhovnog učitelja, trebamo pravilno razumjeti da taj princip duhovnog učitelja prvobitno postoji u Krišni, a zatim se očituje kroz razne svete osobe i svete spise isto tako u ovom materijalnom univerzumu. Tako da neka sretna duša dobije asistenciju ili milost tog Krišna principa kroz Šrila Prabhupadu. Neka druga sretna duša dobije tu osvješćenje kroz Isusa Krista ili preko Bhaktisiddhanti Sarasvati Thakura ili preko svetog Franje Asiškog. Drugim rečima, taj princip duhovnog učitelja se očituje u ovom materijalnom svijetu kroz razne svete osobe, Krišnine čiste bhakte ili preko samog gospodina Krišne koji je Chaitya Guru, dakle guru u srcu, duhovni učitelj u srcu. Tako da zapravo mi ne možemo učiniti ništa u ovom materijalnom svijetu bez asistencije Krišne. Ne možemo jesti, ne možemo probaviti hranu. Krišna kaže u Bhagavad Giti, ja sam probavna vatra, dakle princip probave koja probavlja 4 vrste hrane. Ja sam svjetlo sunca i mjeseca. Drugim rečima, ne možemo ništa niti vidjeti bez Krišne. Ja sam elektricitet. Od mene dolazi elektricitet. Dani i noći. Zapravo ima jedan stih koji kaže kartaham iti manjate muda atma, kartaham iti madete, da budala sta duša misli da sama podiže ruke.
Međutim, sve se događa voljom Boga. Ako nam Bog ne dozvoli da dignemo ruku, nećemo moći dići ruku. Zapravo sve čini njegova materijalna energija, trigune materijalne prirode. Stoga čak i na materijalnom planu sve se odvija po Krišninoj volji i sve čine njegove energije. Pa isti taj princip vrijedi i što se tiče katarze, osvješćivanja, inicijacije u početak kretanja u duhovnosti. Naravno, sve to dolazi od Krišne ili njegovih predstavnika, moramo dobiti neku milost. Međutim, u isto vrijeme, ponekad se to događa u srcu od strane Krišne, kada imamo strašnu želju da, na primjer, bezuvjetno volimo i ako smo u tome nekako ustrajni, onda prirodno Krišna prepoznaje tu želju i asistira nam i daje nam neki inicijalni vjetar u leđa, zaista daje nam neki inicijalni duhovni kredit kako bismo zaista mogli se posvetiti istinskoj samodobrobiti. Tako da, ja pročitam još jedan put, može li se čovjek iznenada probuditi iz iluzornog sna? Da, može. Može se to dogoditi da onako malo proviri iz sna materijalnog postojanja da doživi neku višu stvarnost, makar za jedan trenutak, i onda opet se vrati u materijalnu stvarnost, ali taj uvid, to otkrovenje, taj trenutak, kako kaže Bhagavatam, zapravo interesantno, postoji jedan stih u Bhagavatamu, mislim da je to u šestom pjevanju, koji kaže da jedan takav trenutak čiste, pune svjesnosti je dragocjeniji od milijuna godina života u rajskom kraljevstvu ili ne znam kakvih drugih dostignuća, uspjeha unutar ovog materijalnog svijeta. Dakle, takav jedan trenutak budnog stanja, takav jedan trenutak buđenja iz sna materijalnog postojanja i shvaćanja istinskog duhovnog identiteta za živo biće je najdragocjeniji i definitivno to je nešto što se događa. Međutim, baš da se probudi do pune duhovne svjesnosti, da ode u duhovni svijet, pa mislim, to sve je moguće milošću Krišne, međutim, to baš nije, kako bih rekao, regularna pojava. Uglavnom, osoba doživi neko stanje prosvjetljenja, vrati se u materijalnu energiju, ali ima to iskustvo i onda čezne da napreduje, da ponovo zapravo stekne to iskustvo, da ponovo zaista se utemelji zrelo u toj duhovnoj svjesnosti. Tako da je to neki opisni odgovor. Kročiti na duhovni put bez pomoći duhovnog učitelja praktično nemoguće je, da. Zato što, dakle, objasnio sam, trebamo pravilno razumjeti, to je krucijalna tema odgovora, trebamo pravilno razumjeti što to znači duhovni učitelj i princip duhovnog učitelja. Jednostavno, Krišna je prisutan u svačijem srcu, u svakom atomu i on je prvobitni duhovni učitelj, a kasnije djeluje preko različitih ljudi, Vartmana, Pradaršaka, guru, duhovni učitelj koji nas dovodi do duhovnog života, kao recimo mene je u Bjelovaru, ja sam zapravo imao priliku susresti svoju susjedu, tada se zvala Maja, ta djevojka, i pita sam je kamo ide, i ona je rekla, idem na neki program, nije mi htjela odmah reći, međutim, ja sam jako inzistirao, neko koja je providnost na taj način me inspirirala, da jako inzistiram, da saznam kamo to Maja ide. Sestrična od mog tada najboljih prijatelja. I a napokon mi je rekla, pa idem na jedan Hare Krishna program, i kada sam to čuo, onda nisam stao s pitanjima i na kraju sam nakon tjedan, dva i ja otišao na taj program. Tako da ona je Vartmana Pradaršaka guru, guru koji pokazuje put. Na taj način me je Maja pokazala mi je duhovni put. Ali prije svega, dakle, Krišna u srcu i na različite druge načine slaže aranžmane. Tako da sve se događa po Krišninoj volji, ali Krišna uzvraća na našu želju. Ako neko ima veliku želju da upozna Krišnu, da kroči na duhovni put, pa naravno da će mu Krišna pomoći, u to nema sumnje. Nitko ne treba sumnjati u svezi toga. Eto, to je moj pokušaj odgovora. Marina, koja divna ambicija, dičeš ljepšeg ishoda, nestaš na dječja nevinost, hvala ti na ovoj vazda važnoj poruci povuci. Hvala tebi. Jadranka kaže, hvala na odgovoru. Hvala vama, dragi Bakte. Hvala svima vama, besmrtnim dušama, u prolaznim materijalnim tijelima koji ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme za ovo druženje. Evo, za kraj ću vam pustiti original pjesme koju ste imali prilike
je isto povoljna pjesma, naravno, ali neka druga zapravo. Evo ovako ide. Eto, kad odrastem, bit ću dijete. Hare Krishna, pozdrav!